Tomislav Karamarko nedavno dao ostavku. Jel može da ga pozdravimo malo? Gubi se! Mi smo zadovoljni odlaskom jednog čovjeka iz vlade u sabor, nego tražimo i danas u ovom malom broju, a tražit ćemo i u puno većim brojevima, odlazak kompletne lopovske bande. Poruke su to s još jednog prosvjeda Radničke fronte, koji je održan protiv Tomislava Karamarka, koji je netom podnio ostavku, ali i vlade te cijelog saziva Hrvatskog sabora. Nekoliko stotina građana svoje nezadovoljstvo političkom situacijom izrazilo je u samom centru hrvatske političke moći, Markovom trgu. Ovaj prosvjed se održava zbog nesnošljivog stanja u društvu, a i općenito u politici. Ovaj nakaradlu koji se ovdje događa, em što se tiče ovoga rasprodaje industrije, što se tiče rasprodaje prirodnih bogatstava, što se tiče, evo sad neki dan, i otpisa i parcializacije Slavonije, ukidanja besplatnog obrazovanja i ukidanja općenito svih socijalnih, na kraju krajeva, blagodati koje smo imali. Pa kako bi bilo da u gradu Zagrebu napravimo taj cirkus, a ja prozivam svoje dvije zamjenice da podnesu ostavku, a jedna od mojih zamjenica održi presudu da ja trebam podnesti ostavku, onda drugi zamjenik kaže da nas dvojica trebamo podnesti ostavku. Ja više ne znam koga zove na ostavku. Tako je Milan Bandić komentirao trenutni, kako ističe, politički cirkus u Hrvatskoj. Situaciju je prije dva tjedna trebalo riješiti, a dati glas nesposobnoj vladi bila je pogreška, ističe Bandić. Za sada, po ovoj situaciji, smo napravili grešku što smo dali podršku tim ljudima, a drugi put nećemo. Može svako pogriješiti jedno, pa i Milan Bandić. Ali ne smijete dozvoliti da vas zmija ujede dva puta iz iste ruke. Na području grada Bjelovara postoje tri poslovne zone, istok, jug i novi Bori Klepirac. U njihovo komunalno opremanje, započeto 2003. godine, a završeno 2012. uloženo je više od 33 milijuna kuna. Grad Bjelovar u tih je 9 godina uložio 23,3, a država 10 milijuna kuna. U zoni istok nemamo više slobodnih parcela. U zoni jug postoji nešto privatnih parcela, ali koje svojom površinom zapravo ne odgovaraju poduzetnicima, i slobodno možemo reći da i u zoni jug nemamo više slobodnih parcela. U zoni Novi Bori Klepirac imamo još 7 slobodnih parcela. Svi oni koji odluče pokrenuti proizvodne pogone u poslovnim zonama u startu se oslobađaju 50% komunalnog doprinosa, a četvrni metar zemljišta plaćaju tek 30 kuna. U prostorijama Društva arhitekata Splita održalo se predavanje na kojem je predavač Ivica Martinić pokušao dati odgovor na pitanje prijeti li prometni kaos gradu pod Marjanom. Do sad se mislilo da automobil rješava sve probleme, širenje grada, povezivanja, mobilnosti itd. Sad vidimo da automobil nije to rješenje, da će automobil zagušiti ubrzo gradove, da niti osiguravanje dovoljno broja parking mjesta, dovoljno cesta itd. ne znači da ćemo imati kontinuirani promet. Nego moramo tražiti alternative. Alternativna rješenja uključuju javni prijevoz te popularizaciju nemotoriziranih načina kretanja i pješačenja. Brojni su prijedlozi koji sugeriraju rješenje problema prometa koji šire područje grada Splita muči već dugo. A hoće li ono biti riješeno, ostaje nam za vidjeti. Kojim će poticajnim mjerama resorno ministarstvo pomoći poduzetnicima i obrtnicima, te koji natječaji su u tijeku i koji će biti raspisani, zanimalo je čelne ljude Zagrebačke županije. Stoga je organiziran radni sastanak kako bi saznali koje sve mogućnosti ministarstvo nudi lokalnim obrtnicima. Do sad nismo imali do kraja to razumijevanje u smislu da sve te informacije budu na dohvatu našim obrtnicima i poduzetnicima. A mi mislimo da je, evo, obrtništvo, poduzetništvo stup svega, a onda tek iza toga one druge sekundarne djelatnosti se mogu razvijati, prije svega zdravstvo, školstvo, sve što se veže ili nadovezuje na proračun da bi se moglo financirati. Primjedbe i sugestije ministar će sa županom čuti od samih obrtnika, te tako odlučiti kojim načinom je najlakše iskoristiti potpore kojih u ovom trenutku ima puno.
Visoki uzvanici okupili su se na proslavi 42. obljetnice osnutka Sveučilišta u Splitu u Velikom amfiteatru Medicinskog fakulteta. Evo i naglasaka iz izvješća o radu sveučilišta. Jedan od njih je postakademsko zapošljavanje. Drugo što želimo pokrenuti ove godine, to je stručna praksa naših studenata. Treća stvar koja je najvažnija, evo, u tom našem izvješću, da smo mi, pored onog što smo često isticali, da smo negdje zadnje sveučilište ove veličine po broju uposlenika. Biti ispred instituta Ruđer Bošković po izvrsnosti poticaje znanstvenicima sveučilišta da skromnim resursima postižu više, a ministarstvu signal za bolji tretman sveučilišta koje se okreće internacionalizaciji. Kako bi se olakšala i ubrzala nabava i upotreba nužnih medicinskih pomagala, u Zadru je s radom započela prva posudionica medicinskih pomagala. Već duže vremena u gradu Zadru i našim nekim udrugama i razgovorima tinje ideja da otvorimo ovu posudionicu ortopedskih pomagala. Ja sam rekao da ovo je jedan od najznačajnijih događaja ove godine u Zadru. Dakle, ne radi se o nečemu što je nešto velebno, što je, ne znam, i tako dalje, čemu smo mi skloni uvijek govoriti da je nešto najbolje, ali svakako uz mnoge pozitivne događaje koje su ove godine dogodili u Zadru, od top destinacije pa nadalje, ovo spada u sam vrh. Posudionica će za sada biti otvorena utorkom od 10 do podne i četvrtkom od 17 do 19 sati. Po šesti put Kutinski muzej Moslavine organizirao je radionicu slikanja vinorelom, tehnikom koja je gotovo bila zaboravljena, a čija je glavna karakteristika slikanja vinom, točnije talogom vina. Znači talogom crnog, ali i drugim talozima vina. Znači vino koje može biti i inspiracija i sve ono što je dobro da vidimo kreativnost na djelu. Nalazimo razne taloge i to su male sitne nijanse jer je ta prozračnost vina govori o vještini umjetnika jer mora potez biti jednoličan. Tehnika vinorela datira iz 17. stoljeća. U Hrvatskoj se uglavnom njeguje na Krku te u Kutini. Ove godine na radionici slikanja vinorelom pored domaćih tu su bili i slikari iz Garešnice, Zagreba, Siska i Nove Gradiške. Svi oni ističu kako je riječ o zanimljivoj tehnici koja pruža mnoštvo mogućnosti. Sutra će na kopnu biti pretežno sunčano i vrlo toplo. Na sjevernom Jadranu djelomice do pretežno sunčano s povremenom naoblakom. Na južnom Jadranu bit će uglavnom sunčano i vrlo toplo, pa čak i vruće. Vjetar će na kopnu biti slab do umjeren južni i jugoistočni, a na Jadranu jako i olojno jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu biće između 14 i 18 stupnjeva Celzijevih, na Jadranu od 18 do 22 stupnjeva Celzijevih. Najviša dnevna temperatura na kopnu biće između 24 i 29 stupnjeva Celzijevih, a na Jadranu će se kretati između 26 i 31 stupanj Celzijevih.